I dobar dan, dragi pacijenti, dobrodošli u doktorovu ordinaciju. U prošlom videu vidjeli smo kako riješiti probleme ako je u pitanju audio i katanje. A što ćemo sa videom i katanjem? Hoćemo li raditi ovo? Pa normalno da nećemo. Radit ćemo ovo. Evo nas u projektu, no prije nego krenemo morat ćemo malo promijeniti neke shortcute. To ćemo napraviti tako što ćemo otići na Edit i na Keyboard Shortcuts. U ovome slučaju bitna su nam dva shortcuta. To su X i Y. Obzirom da većina nas ima kverc tipkovnicu, ovaj Y će se nalaziti ovdje i to je upravo ono što nam odgovara. Da su ova dva shortcuta jedan pokraj drugoga kako bismo još dodatno ubrzali naš rad. Dakle, na shortcut X stavit ćemo komandu Ripple Delete. A na shortcut Y stavit ćemo komandu Add Edit. Kako ćemo koristiti ova dva shortcuta? Zamislimo da ovaj dio treba izbaciti iz ovoga klipa. Prvo ćemo staviti kursor na početak dijela koji trebamo izbaciti i pritisnuti tipku Y, a isto ćemo to napraviti i na kraju. Dio koji trebamo izbaciti ostao je označen, a njega ćemo izbaciti i približiti ova dva preostala klipa jedan drugome jednostavnim pritiskom na, pogađate, tipku X. Evo ga, problem riješen. Današnji bonus tip je sljedeći. Ukoliko imamo više traka za odraditi ovu intervenciju, to ćemo napraviti na vrlo sličan način, jedino što moramo dodati još jedan shortcut. Već uobičajena procedura i dodajemo ovu komandu. Add Edit to all tracks. Shortcut za ovu komandu stavit ćemo CTRL plus Y. A koristimo na sljedeći način. Postavimo na početak mjesta koje treba izbaciti, CTRL Y i kao što vidimo, presječeni su svi klipovi na tom mjestu. Stavimo također na kraj, CTRL Y, označimo sve dijelove koje treba izbaciti i jednostavno pritisnemo X. Hvala na gledanju, nadam se da će vam ovi savjeti pomoći u montaži vašeg videa. A za više ovakvih videa naravno like, share, subscribe i vidimo se u novom videu!